Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam ukusan i osvježavajući cheesecake s borovnicama. Nije ga potrebno peći, okus mu je savršen, a također je poseban po svojim primamljivim bojama i izgledu. Prvo ćemo napraviti podlogu. U manjoj posudi na štednjaku otopit ćemo 100 g maslaca i ostaviti ga da se prohladi. Trebamo i 250 g keksa s maslacem kojeg ću natrgati i samljeti u blenderu. Zatim ću unutra uliti otopljeni maslac i opet uključiti blender da se sve poveže. Smjesu keksa i maslaca prebacit ću u kalup za torte promjera 26 cm, na čije sam dno prethodno stavila papir za pečenje. Smjesu prvo treba utisnuti prstima, a nakon toga poravnati s čašom. Kalup stavljamo u frižider gdje će pričekati dok se radi krema. Za kremu trebamo 500 g borovnica, kojima ću dodati 50 g šećera, te ih zagrijavati na srednje jakoj vatri. Kuhamo otprilike 5 minuta uz miješanje. Sve sam ostavila otprilike 3 minute da se prohladi, pa ću nakon toga cijelu smjesu dobro usitniti štaplim mikserom. U manji lonac sipat ću 20 g želatine u prahu i dodati 10 žlica vode. Sve ću promiješati pa ostaviti da nabubri prema uputama na pakiranju. Ova treba bubriti 10 minuta. Odmah nastavljam s izradom kreme. U zasebnu posudu sipam 700 g krem sira, kao i 150 g šećera u prahu, te 2 vanilin šećera. Sve ćemo izraditi mikserom. Zatim dodajem i 300 g mliječnog slatkog vrhnja, pa sve opet treba dobro sjediniti. Ulit ću iskuhane usitnjene borovnice i još jednom izmiksati. Na kraju ćemo iscijediti pola limuna te dodati njegov sok u kremu. Želatina je u međuvremenu nabubrila, pa ću je otopiti na štednjaku uz miješanje. Svakako pazite da ne zakipi. Mičemo je s vatre i dok je još vruća ubacit ću nekoliko žlica kreme da se želatina ohladi. Sve treba izmiješati. Želatinu ćemo uliti u kremu pa sve izmiksati. Zatim ćemo kremu izliti na ranije napravljenu podlogu od keksa i maslaca koja se hladila u frižideru. Vraćamo kalup u frižider na otprilike sat vremena. Preostaje nam još napraviti glazuru. Trebamo 15 g želatine u prahu i 60 ml vode. Sve ću izmiješati i ostaviti da nabubri prema uputama s pakiranja. U lonac ću ubaciti 300 g borovnica i 50 g šećera. Ulit ćemo 120 ml vode i zagrijavati uz miješanje. Kuhamo otprilike 5 minuta uz stalno miješanje.
Maknut ću sve s vatre, pa cijelu smijesu dobro usitniti štapnim mikserom. U smjesu zatim treba dodati nabubrenu želatinu, pa je dobro izmiješati da se otopi. Izvadila sam kalup iz frižidera, te ću glazuru oprezno sa žlicom nanijeti po kremi. Tortu ćemo dobro ohladiti u frižideru preko noći. Prije vađenja iz kalupa tortu svakako obrubite nožićem i oprezno uklonite kalup kako bi dojam na stolu bio što ljepši. Napišite mi u komentaru kako vam se svidio ovaj cheesecake, te se pretplatite na naš kanal, a ja vam svima želim ugodan vikend. Bye!